dobro večer. Evo, ja ću ukratko najaviti ovu tribinu i dati osvrt na prošle tribine, jer ovo je 7. tribina u nizu ciklusa. U prošlim tribinama ciklusa je Purs i Move upoznali smo se s mnogim temama koje su u središtu znanstvenih razmišljanja i konkretnih poduhvata o kojima u mnogome ovisi budućnost u širim razmjerima, ali na ovim prostorima u Hrvatskoj i u gradu Zagrebu. Jedna od takvih tema je i međusobna povezanost humanističkih i prirodnih znanosti te izumiteljstvo. Renesansni znanstvenik i umjetnik danas je tek ideal, iako je više nego ikada potrebna ne univerzalna slika svijeta, već slika svijeta univerzalnog čovjeka. Stoga je 7. tribina u ciklusu znanstvenih tribina je Purs i Move posvećena jednom univerzalnom čovjeku, hrvatskom polihistoru, jezikoslovcu i izumitelju Faustu Vrančiću. Naime, sljedeće godine obilježava se 400. godišnjica objavljivanja njegova znamenitog dijela Makine nove. Makine nove su jedno od najznačajnijih dijela iz područja tehnike s početka 17. stoljeća, u kojemu je prikazano 49 raznih slika velikog formata te opisano 56 raznih uređaja i tehničkih konstrukcija s komentarima na latinskom, talijanskom, španjolskom, francuskom i njemačkom jeziku. Među njima je i nadaleko poznati Homo volans, prikaz padobrana, izum za koji se pretpostavlja da ga je Faust Vrančić osobno prvi isprobao. No, Faust Vrančić nije bio samo izumitelj, nego i leksikograf, hagiograf, logičar, etičar, povjesničar, polihistor ukratko, ali također i biskup i redovnik. Faust Vrančić je bio renesansni čovjek, homo universalis. Urednik i voditelj ove tribine je Omer Rak, pisac, rođenjem Šibenčanin, koji se bavi istraživanjem života i djela svojega sugrađanina Fausta Vrančića više od 20 godina. Rezultate tih istraživanja koristio je za predloške svojem literarnom dijelu Pupak usred svita i Homo volans. Evo, u izdanju zagrebačke naklade Fraktura u prosincu 2014. godine, dakle uskoro, bit će objavljen njegov roman Arkana Fausta Vrančića Šibenčanin. Evo, ja dajem riječ uredniku i voditelju tribine koji će vas upoznati sa ostalim sudionicima tribine. Hvala Ismena. Dobro večer, još jednom želim svima. Ovo što ćemo večeras izlagati, to je zapravo ono što uobičajeno se izlaže na znanstvenim skupovima, znanstvenim simpozijima i to višednevnim. Mi ćemo pak to pokušati sabiti u svega sat i pol vremena, zato molim jednostavno da imate razumijevanja za to. Mi smo pokušali prilagoditi večerašnju tribinu upravo toj kratkoći vremena i pokušati iznijeti ono što u samom naslovu tribine značajno, to su nekakvi aspekti Fausta Vrančića, njegovog života i njegovog djela. U tome će nam večeras pomoći naši gosti, izlagači. Ja ću vam ih predstaviti samo ukratko. Slijedom njihova izlaganja, doktorica Iva Kurelac, znanstvena suradnica na odsjeku za povijesne znanosti Zavoda za povijesne i društvene znanosti HAZU-a u Zagrebu, klasična filologinja i povjesničarka, specijalizirana za hrvatski latinizam, historiografiju renesanse i ranog novog vijeka te objavljivanje latiničnih izvora. Nakon nje riječ će preuzeti profesor dr. Josip Lisac, koji nam dolazi iz Zadra, unatoč ovome lošem vremenu i cijeni u ime svih posjetitelja tribine što ste ovdje večeras s nama. Redoviti je profesor hrvatske dijalektologije i povijesti hrvatskog jezika na sveučilištu u Zadru, glavni urednik časopisa Croatica et Slavica, Gjelertina te Zadarska smotra, član uredništva stoljeća hrvatske književnosti i Čakavske riči, urednik više knjiga i tako dalje. Autor je 10 knjiga i više stotina znanstvenih radova, većina knjiga je nagrađena. Nama su večeras posebno zanimljive dvije koje je radio profesor dr. Lisac, a to je Faust Vrančić i drugi također nagrađena knjiga koju je izdala Gradska knjižnica u Šibeniku Jura Šižgori 2004. godine. I profesor Lisac je također uredio knjigu Fausta Vrančića Život nikoliko izabrani divic i sudjelovao u njezinu priređivanju. On će večeras vama govoriti o rječniku Fausta Vrančića, njegovoj prozi i njegovom hrvatskom jeziku. Na kraju
doktorica Marijana Borić, znanstvena suradnica na odsjeku za povijest prirodnih i matematičkih znanosti Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, istražuje rad znamenitih hrvatskih znanstvenika koji su dali doprinos ovoj sredini, ali i svjetskoj znanosti, te utemeljenje znanstvene sredine i školstva na tlu Hrvatske. Ja neću duljiti jer doista smo, što se tiče samog vremena, vrlo kratki, pa ću odmah prepustiti riječ doktorici Kurelac, neka krene sa izlaganjem, znači o Faustu Vrančiću, o njegovoj rodnoj kući, o njegovim historiografskim radovima i niz drugih zanimljivih stvari koje se nadam da će doktorica reći. Hvala lijepo. Evo, ja pozdravljam sve prisutne. Ja ću kazati nešto o životu i djelu Fausta Vrančića iz ponešto drugačije perspektive od one na koju smo navikli čuti kada je riječ o njemu. Vjerujem da je u svijesti svih nas Faust Vrančić nekako upisan prvenstveno kao znameniti inovator i prirodoznanstvenik. Međutim, činjenica je da je on isto tako ostvario iznimna postignuća i na području humanističkih znanosti, posebice leksikografije, historiografije, proznog stvaralaštva itd. Međutim, činjenica je da su upravo ta njegova postignuća s područja humanističkih znanosti nekako ostala u sjeni njegovih dosega sa područja tehnike. Eto, danas imamo priliku da tu malu nepravdu ispravimo. Budući da ću ja o njegovom stvaralaštvu i životu govoriti prvenstveno iz historiografske i filološke perspektive, pri čemu ću podsjetiti na neke poznate činjenice iz njegovog života, ali iznijet ću i neke nove podatke do kojih sam došla na temelju istraživanja arhivskog gradiva. Prije svega bi trebali kazati nešto o dobu u kojem je Faust Vrančić živio, dakle razdoblju renesanse koja je u Hrvatskoj zaživjela vrlo rano upravo zbog blizine talijanskih kulturnih središta i možemo kazati da se renesansa u Dalmaciji razvijala unutar gradskih komuna. Što znači zapravo da je svaki veći grad u Dalmaciji, pa tako i Šibenik, imao svoj humanistički krug unutar kojega su djelovali pripadnici njegove intelektualne elite kojima je pripadao i Faust Vrančić. Šibenski humanistički krug obilježava izniman kontinuitet stvaralaštva na različitim područjima, a mi ćemo se danas, barem u ovom dijelu izlaganja, posebno fokusirati na historiografiju koja je bila iznimno važna zapravo za razdoblje renesanse iz tog razloga što su vrlo složene povijesno-političke okolnosti u kojima su se hrvatske zemlje zatekle tijekom 15. i 16. stoljeća naprosto uvjetovale potrebu intelektualne elite da kroz historiografiju argumentira neka važna pitanja kao što je primjerice pitanje porijekla slavenskog naroda, jer u razdoblju 15. i 16. stoljeća hrvatske zemlje, pa tako i Dalmacije, nalaze se s jedne strane na udaru osmanlijske prijetnje koje se suprotstavlja čitava zapadna Europa. Zatim prisutne su i konstantne pretenzije Mletačke republike prema teritoriju Dalmacije. Na sjeveru, negdje do 20. godina 16. stoljeća, Ugarsko kraljevstvo koje obuhvaća već kontinentalnu Hrvatsku, Slavoniju, proteže se i do Dalmacije, a nakon toga slijedi Habsburška carevina unutar koje je živio i djelovao Faust Vrančić. Bilo je neophodno u takvim okolnostima da se pripadnici intelektualne elite odrede prema tim vanjskim čimbenicima i oni su uvelike utjecali i na njihov život i rad, pa tako i na život i rad Fausta Vrančića, koji je, vjerojatno ste primijetili ako ste čitali njegova djela, često u svoje ime upravo dodavao ovaj pridjev Sibenicensis, Šibenčanin. Znači on je imao potrebu identificirati se sa lokalnom zajednicom, neki su se potom identificirali sa širom regijom, Dalmacijom, slavenskim okruženjem, Ilirikom i tako dalje. Šibenski humanistički krug je doista dugoga vijeka, možemo kazati da je prisutan kontinuitet od nekih 200 godina, počevši od znamenitog Jurija Šišgorića, koji stvara još u 15. stoljeću, zatim Ivan Polikarp Severitan i sada dolazimo do znamenitog trolista obitelji Vrančić, koji je svojevrstan zaštitni
znak grada Šibenika, dakle Anton Faustov stric, Mihovil Faustov otac, koji je autor jednog zapravo izgubljenog povijesnog spisa Laus Dalmacije ili Pohvala Dalmacije, pa eto svi oni koji rade u arhivima mogu obratiti pažnju na taj naslov, možda negdje iskrsne. I naravno naš Faust Vrančić. Ništa manje važna nisu niti sljedeća dva imena koja ćemo spominjati još tokom ovog izlaganja. To je Faustov mlađi sugrađanin, prijatelj, pisac prve povijesti Dalmacije Dinko Zavorović i Ivan Tomko Mrnarić, Faustov štićenik koji je proveo posljednje godine života sa Faustom Vrančićem, šibenski kanonik, kasnije i zagrebački arhidžakon. Faust Vrančić je u svakom slučaju u punom smislu riječi utjelovio dakle, sliku tipičnog renesansnog univerzalnog znanstvenika, učenjaka, ono što bismo dakle na latinskom rekli, bio je doista homo universalis. Bio je izumitelj, to je ono kako ga mi najčešće percipiramo i to je doista jedna konstanta u njegovom životu koju možemo pratiti doista od njegovih studentskih dana pa sve do njegove smrti, odnosno godinu dvije pred smrt kad objavljuje djelo Makine Nove, o kojem ćete kasnije čuti. Bio je leksikograf, bio je latinist, bio je prevoditelj, pisao je pjesme, pisao je prototurske govore, napisao je biografiju svog strica Antuna Vrančića, bio je dakle polihistor, bavio se historiografijom, bio je diplomat i crkveni velikodostojnik. U skladu sa tadašnjim opredjeljenjem hrvatskih humanista koji su u svakom pogledu djelovali u pravcu obrane od turske najezde, on je bio protuturski opredjeljen. Što se tiče njegove vjerske i političke djelatnosti, on je ostao vjeran rimokatoličkoj crkvi i Habsburgovcima, bio je protureformator unatoč činjenici da u periodu kada on živi sve više zapravo jača reformacija i protudvorski pokret. Što se tiče njegove historiografije, zamjetna su tipična obilježja hrvatske renesansne historiografije, dakle prepoznatljiv je kršćanski duh, protutursko opredjeljenje i po pitanju samoidentifikacije o kojem sam malo prije govorila, kod Vrančića je prisutno dakle slavensko i ilirsko je opet tipično renesansno u tom smislu da on pokušava dokazati drevno podrijetlo slavenskog stanovništva na temelju njihovih antičkih korijena, odnosno pripadnosti antičkom Iliriku. Ovdje vidimo jedan poznati portret Fausta Vrančića koji ga prikazuje u dobi od 55 godina i on se nalazi u ljetnikovcu obitelji Vrančić u Prvić Šepurinama na otoku Prviću. Postoji još jedan portret iz Biskupske palače u Temišvaru, međutim kolega Kruno Prijatelj je ustanovio da taj portret nije autentičan prikaz Fausta Vrančića, zato ga nisam ovdje niti prikazala. Moramo dakle spomenuti neke najosnovnije činjenice o njegovom životu, iako teško je dakle Vrančićev život u nekoliko rečenica prepričati, a nemam ovom prilikom niti vremena. Međutim, izdvojila sam ove momente zato da istaknemo što je zapravo značilo biti Faust Vrančić. Prije svega to je značilo biti znanstvenik, to je značilo biti političar i diplomat i to je značilo biti crkvena osoba. Znanstveni interesi su doista nešto što je obilježilo čitav Vrančićev život, to je jedna konstanta, počevši od njegovih studentskih dana kada on studira u Padovi pravo i filozofiju. Iako tada već pokazuje interes za skolastiku, odnosno matematiku i fiziku, a ključan moment koji zapravo njega potiče na razmatranja nekakvih prirodoznanstvenih problema koje će kasnije u potpunosti prezentirati u svom dijelu Makine Nove i ovaj moment kada radi kao upravitelj biskupijskih imanja u Vespremu, gdje je zapravo suočen sa praktičnim problemima prijenosa velikih tereta preko rijeke i praktične upotrebe ljudske i životinjske energije. Veliki dio života, zapravo to je ključno razdoblje u njegovom životu, je boravak na dvoru rimsko-njemačkog cara i ugarsko-hrvatskog kralja Rudolfa II,
gdje je uz jedan prekid boravio od 1581. do 1605. godine i gdje je zapravo on formirao svoje znanstvene interese u doticaju sa brojnim uglednim znanstvenicima tog doba okupljenim oko Rudolfa na dvoru, dakle u Pragu. Ove posljednje godine života provodi više okrenut crkvenom angažmanu. On je 1605. godine otišao sa Rudolfovog dvora, zaredio se, pristupio redu Pavlina i okreće se dakle potpuno znanosti i crkvenom angažmanu. Međutim, tih posljednjih 10 godina života, do njegove smrti 1617. godine, je doista najplodnije u njegovom životu, jer upravo iz tog perioda datiraju sva njegova ključna djela. On je pred kraj života boravio u Rimu, 1615. godine je dosta obolio, ne znamo točno o kojoj vrsti bolesti se radi, međutim, prema savjetu liječnika napustio je Rim i zajedno sa svojim štićenikom Ivanom Tomkom Mrnavićem uputio se kolima preko Italije u Šibenik i putem se zadržao u Veneciji gdje je uspio objaviti djelo Makine Nove, o kojem ćete čuti, i novo izdanje kršćanske logike i etike. On je umro u Veneciji 20. siječnja 1617. Kao što je kolegica Lovorka Čorović, koja je pisala o dodatku njegovoj oporuci, ustanovila, to se dogodilo u kući svećenika Jeronima Ljubetea u predjelu Castello. Njegovo tijelo kasnije je prebačeno u Šibenik, gdje je 22. veljače 1617. u Šibenskoj katedrali Ivan Tomko Mrnavić održao govor na pogrebu Fausta Vrančića na latinskom. Taj govor je i objavljen 1617. a gradska knjižnica Juraj Šišgorić objavila print zajedno sa prijevodom tog govora, koji je inače vrlo interesantan za sve one koji žele znati više o životu Fausta Vrančića. Taj govor je doista pun iznimno korisnih podataka, pa možete i posuditi tu knjigu. To su dakle poznate činjenice o Vrančićevom životu i čini se evo da je sve ovime rečeno. Međutim, ipak postoje još neke činjenice koje je valjalo otkriti i ja sam zapravo istražujući u hrvatskim i u inozemnim arhivima došla do nekih saznanja koje nam nadopunjuju dakle, neke biografske podatke. Primjerice, bilo je interesantno vidjeti gdje se u Šibeniku točno rodio Faust Vrančić. Ja sam zapravo, eto, istražujući jednog drugog njegovog sugrađanina, prijatelja Dinka Zavorovića, pronašla dakle njegov bračni ugovor. Dinko Zavorović je bio u braku sa sestrom Fausta Vrančića, Klarom Vrančić. Oni su se vjenčali 1582. godine. Njihov bračni ugovor čuva se u Državnom arhivu u Zadru. Sastavio ga je notar Giuseppe Matijaca. Ovo je prvi list tog ugovora, njegov tekst započinje tu pri dnu stranice. I zapravo tih nekoliko redaka nam je vrlo važno, jer u njima stoji da je ta isprava sastavljena u Šibeniku u kući nasljednika uglednog gospodina Mihovila Vrančića, dakle Faustovog oca, smještenoj u blizini crkve Svetog Frane. Dakle, mi na temelju ovog bračnog ugovora saznajemo gdje se točno u Šibeniku nalazi kuća Fausta Vrančića. Naime, u Šibeniku je postojalo nekoliko kuća koje su pripadale obitelji Vrančić. Jedna druga kuća nalazi se bliže crkvi Svetog Krševana, za one koje bolje poznaju Šibenik. To je zgrada na kojoj se nalazi poznati natpis Ex alto omnia, s visina sve, koji je ujedno bio i geslo obitelji Vrančić, i ta kuća je pripadala Antunu Vrančiću. A ovo je dakle rodna kuća Fausta Vrančića koja se nalazi u ulici Svetog Nikole Tavelića na broju 13. Na pročelju ove zgrade nalazi se grb obitelji Vrančić, koji tipično dakle ima 3 zlatna ljiljana. Inače, Vrančići su staro hrvatsko plemstvo, obitelj inače porijeklom iz Bosne, a njima je ugarsko-hrvatski kralj Vladislav I u 11. stoljeću dodijelio plemićku titulu. Šibenčani ovu zgradu vjerojatno poznaju po tome da u njoj danas djeluje mješovito pjevačko društvo Kolo. Kasnije tokom života, kažem, Faust se bavio brojnim znanstvenim disciplinama, međutim manje je poznato da se bavio i historiografijom.
Možda je uzrok tome činjenica da mu je ovo djelo koje ima poduži nastavak, mi ćemo ga nazvati i lirika historija ili povijesti lirika, ostalo u rukopisu. Evo, ovo je faksimil naslovnice tog rukopisa koji se čuva u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici u Zagrebu i ja sam zapravo istražujući taj rukopis ustanovila da je riječ o kompilaciji fragmenata, dakle citata iz dijela grčkih i rimskih autora koji su na bilo koji način pisali o liriku. To nam je djelo važno zato što pokazuje širinu Vrančićevog znanja o grčkim i rimskim autorima, što je naravno tipično za razdoblje renesanse, međutim, za one koji ga percipiraju prvenstveno kao prirodoznanstvenika, možda ne bi očekivali da je u stanju napisati takav jedan spis. Objavio je jedan kraći povijesni spis koji broji 3 stranice, a objavljen je u sklopu njegove zbirke svetačkih pripovjedaka, o kojoj ćete kasnije čuti od profesora Lisca, Život nikoliko izabranih divic u Veneciji 1606. godine. I taj spis je zapravo važan jer on tu pobija teoriju o sarmatskom porijeklu Slavena, pa čak pobija dakle i jeronimsku teoriju o porijeklu slavenskog jezika, pisma i prijevoda Biblije na slavenski. Nakon što je napustio Rudolfov dvor i dalje ostao aktivan u političkom životu, u tom smislu da je papi Pavlu V. 1606. godine uputio 2 memoranduma, odnosno povijesno pravna spisa, koji govore o stanju crkve u Ugarskoj i u kojima on nudi svoje prijedloge za obnovu crkve u Ugarskoj u duhu mirne protureformacije. Kao djelatni lik šibenskog humanističkog kruga, neminovno je dakle da je Vrančić utjecao na druge i da su oni utjecali na njega. Posebno je zanimljivo vidjeti ovu vezu sa Dinkom Zavorovićem, suprugom njegove sestre. Dakle, on je autor prve povijesti Dalmacije, djela De Rebus Dalmaticis, koje nije objavljeno. Ovo je naslovnica prijepisa tog rukopisa iz arhiva Hazu. A zanimljivo je zato što sam, uspoređujući tekst ove Zavorovićeve povijesti i Faustovog spisa o Slavenima i Sarmatima, utvrdila da se u Vrančićevom dijelu o Slavenima i Sarmatima nalaze veći odlomci iz Zavorovićevog spisa o povijesti Dalmacije. Inače, osim što su bili prijatelji, osim toga što je Zavorović bio u braku sa Faustovom sestrom, Faust je bio Zavoroviću i mecena, o čemu svjedoči zapravo ova posveta. Dakle, Zavorović je posvetio svoje djelo o povijesti Dalmacije Faustu i tu ga naziva patronus, dakle pokrovitelj ili mecena, i obraća mu se kao cognatus, dakle šurjak. Zanimljivo je da je njihov odnos po pitanju savjetovanja i uzora u historiografiji funkcionirao i obratno, jer ovo je dakle dokaz iz jednog od prijepisa Zavorovićevog rukopisa da je Vrančić savjetovao Zavorovića pri pisanju dijela o povijesti Dalmacije. Ovo je jedna Vrančićeva opaska na margini rukopisa. Dakle, to nam ukazuje na činjenicu da je Vrančić očito bio dovoljno jak historiografski uzor Zavoroviću, unatoč tome što mu historiografija nije bila primarni znanstveni interes, pa je Zavorović imao dovoljno povjerenja u njega da mu posudi svoj rukopis na čitanje i da zatraži od njega savjet. Ovo je dakle prijepis, nije original, ali prepisivači poznati Šime Ljubovac i Ivan Lučić Lucius, koji su u 17. stoljeću prepisivali originalni, dakle, Zavorovićev rukopis, koji mi danas nažalost više nemamo, bili su toliko revni da su eto prepisali i Faustov potpis koji možete vidjeti tamo na kraju ovog 3. reda. Još jedan zanimljiv arhivski nalaz koji nam govori dosta toga o životu Fausta Vrančića je svakako njegova oporuka, koja je nedavno, 2010. godine, darovana Državnom arhivu u Rijeci i nalazi se u sklopu Fonda obitelji Draganić-Vrančić. Sastavljena je 12. lipnja 1615. godine. Svugdje piše u literaturi da je sastavljena u Rimu, međutim ja čitajući tu oporuku nisam našla potvrdu za to. Dakle, ona sadrži 5 listova, pisana je na latinskom.
I ono što je zapravo začuđujuće je da Vrančić nije zapravo u cijelosti napisao tekst te oporuke. Ja sam nakon paleografske i filološke analize utvrdila naravno da su tu oporuku pisala dva čovjeka, veći dio oporuke pisane je rukom neimenovanog notara, a pojedina imena i manji dio oporuke upisao je sam svojom rukom Faust Vrančić. To zapravo svjedoči o činjenici da je on možda doista u trenutku sastavljanja oporuke već bio teško bolestan i pa je taj posao prepustio nekome drugome. Iako na početku oporuke stoji ova uobičajena formula per mente ac corpore sanus, dakle on izjavljuje da je tjelesno i duševno zdrav, što je zapravo i bio u pravnom smislu jedan od osnovnih preduvjeta sastavljanja svake oporuke prema Šibenskom statutu, no opet u praksi je činjenica da su ljudi oporuku najčešće sastavljali na smrtnoj postelji ili pred nekakav odlazak na daleki put, a jedno i drugo je zapravo bio slučaj kod Fausta Vrančića. Posljednjih nekoliko redaka oporuke koji ćete vidjeti u sljedećem slajdu, Faust dakle kaže: ova je oporuka sastavljena tuđom rukom, prema mojem nalogu, potpisao sam je svojom vlastitom rukom i vlastitom rukom sam upisao imena nasljednika. Tko su osobe koje dobivaju njegovu imovinu? To su njegova majka Katarina, brat Kazimir i njegovi muški potomci, kći Alba Roza i njezini muški potomci, Šibenska komuna i svećenstvo. Još bih samo spomenula da on u toj oporuci Šibensku komunu naziva Res publica Sibenicensis, dakle Šibenska republika, što se doista s obzirom na povijesne okolnosti u kojima se Šibenik tada nalazio, zvuči pretenciozno, ali to svjedoči svakako o važnosti koju je za Fausta Vrančića imala svijest o isticanju samodostatnosti dalmatinskih komuna i čini mi se da je tom sintagmom on zapravo želio nekako približiti svoj rodni grad u tim teškim povijesnim okolnostima nekom idealu slobodne Dubrovačke republike. Imovina koju on dodjeljuje svojim nasljednicima na prvom mjestu je novac, i to pozamašna cifra od 52.060 srebrnih milanskih libri, to je bilo zaista puno novca, iako on skromno u oporuci kaže da je to malo novca. Tražio da se služe određene mise, materijalni legati o kojima nemamo nekih detaljnijih podataka jer inventar oporuke nije sačuvan i određeni legati pobožnog karaktera koji su prvenstveno bili namijenjeni za obrazovanje mladeži u kršćanskoj vjeri u Šibeniku. Meni je tokom rada na Faustovoj oporuci preostalo utvrditi naravno autentičnost tog dokumenta. Ovo je posljednji list dokumenta. Ne znam da li možete raspoznati, ali ovih posljednjih 6 redaka doista je pisano drugačijim rukom od ostatka oporuke i ja sam već na prvi pogled zaključila da je taj posljednji dio oporuke doista pisan rukom Fausta Vrančića. No to je preostalo i dokazati, što sam učinila tako da sam rukopis iz ove oporuke usporedila sa rukopisom vlastoručne Faustove posvete koju je upisao na naslovnici Ostroške Biblije, jednog iznimnog bibliofilskog rariteta koji se čuva u biskupijskom arhivu u Šibeniku, i tu posvetu je napisao tjedan dana prije nego što je sastavio oporuku. Dakle, vremenski razmak je vrlo mali, iako se njegov rukopis mijenjao tokom života, ovdje zaista nema dvojbe, dakle, da je riječ, ne znam koliko možete vidjeti ovo ime koje je napisano u oporuci gdje piše Ego Faustus Verancius i s ove posvete, ali to je dakle konačan dokaz autentičnosti oporuke Fausta Vrančića. Nakon smrti Faust Vrančić je prema vlastitoj želji sahranjen u Franjevačkoj župnoj crkvi Svete Marije u Prvić Luci na otoku Prviću, gdje se nalazi i nadgrobna ploča koja zapravo sažima sve ono bitno što je on tokom života bio, a to je prvenstveno dakle biskup Čanacki, sakupljač novih predikamenata i novih strojeva i fragmenata ilirske i sarmatske povijesti. Dakle, bio je biskup, bio je znanstvenik i bio je povjesničar. To je onako kako se on predstavio na nadgrobnoj ploči. I time zapravo evo dolazimo do kraja ove priče.
o Faustu Vrančiću, o njegovom životu i dijelu. Nadam se da će ove neke činjenice o kojima se dalo još govoriti tokom izlaganja, sada će ih kolege nadopuniti, pa vas prepuštam njihovom izlaganju. Hvala vam lijepo. Iva, hvala. Evo imam samo jedno malo pitanje za vas. Ostala je neka vrsta misterija zapravo. Što je pokopano, koji su spisi pokopani sa Faustom Vrančićem? On nešto jest nagovijestio naravno u njegove oporuci, međutim mi još uvijek ne znamo što je s njim pokopano. Krsto Stošić, naravno stari šibenski povjesničari govore da to je povijest Dalmacije, vi se sigurno nećete složiti s time. Što je po vašem mišljenju unutra u Ljesu? Pa iskreno, ja sam se držala ovog što su kolege prije mene istraživali, kažem nije mi to bilo u fokusu istraživanja, ali mene je posebno zaintrigirala ova činjenica o povijesti Dalmacije koju ste spomenuli, jer su neki istraživači sugerirali da bi ovaj rukopis u Lirika historija mogao biti taj rukopis o povijesti Dalmacije koji je sahranjen s njim u grob i kasnije odnesen. Međutim, meni se čini da to nije tako, jer baš kolegica Čoralić koja je pisala o Faustovom kodicilu navodi dakle knjige koje su sahranjene prema njegovoj želji u grob. I smatram zapravo da je, ako je to bilo zaista s njim sahranjeno, riječ o nekom povijesnom dijelu o Dalmaciji, a ovaj rukopis i Lirika historija, kao što smo vidjeli, je doista neka radna verzija, ja to ne bih poistovjetila. Bile su makine nove, predikamenti, odnosno logika, da kažem, evo, novi predikamenti čisto u filološkom smislu, analogija, odnosno ekvivalent za predikament je u grčkom je kategorija, ne? I to apsolutno aludira na 10 Aristotelovih kategorija koji su u temelju njegove logike, a znamo da je Vrančić bio, što se tiče logike, izrazito dakle okrenut prema kritici Aristotelove filozofije. Tako da... U redu, mislim da... u redu. Evo, ja bih sada prepustio riječ profesoru Lisu koji će nam reći nešto naravno o dikcionarijumu, o peterojezičnom rječniku, 5 najobičnijih europskih jezika, dakle prvom hrvatskom rječniku i što se često zaboravlja, prvom mađarskom rječniku. Evo, profesor, izvolite. Meni je sad malo neugodno sjediti, a nije mi možda najgodnije stajati, ali ćemo se nekako snaći. Dobra vam večer i pozdrav svima. Kad govorimo o Faustu Vrančiću kao leksikografu i kao piscu i o njegovom hrvatskom jeziku i o njegovim drugim jezicima kojima je također pisao, moramo se, barem kratko, zagledati u hrvatsko jezično stanje njegova vremena. Mi vidimo kako je ta mala gradska jezgra Šibenik u njegovo vrijeme i prije njega i nakon njega, kako je ta jezgra dala vrlo mnogo i tom gradu i cijelom našem narodu. Nije samo u Šibeniku tako, da uzmimo samo one najveće, tako je i u Dubrovniku, tako je i u Splitu, tako je i na Hvaru, tako je u Šibeniku, tako je u Zadru, da druge ne spominjemo. A sama hrvatska povijesna situacija je upravo katastrofalna. Nakon srednjega vijeka i bez onih tako dugih i očajnih osmanlijskih ratova, situacija bi se bila u 16. stoljeću konsolidirala u svakom, pa i u jezičnom smislu, vrlo vjerojatno. Nije bilo tako i svi počinju pisati ne kao u srednjem vijeku, gdje je bila temelj čakavština uz crkveno-slavenski jezik, nego pišu jezikom svojih gradova. Tako je onda bilo u svim tim renesansnim velikim središtima, tako je onda bilo u nekoj mjeri i u Šibeniku. Nije prema tomu bilo standardizacijskih procesa u 16. stoljeću. Društvene prilike nisu bile takve. Hrvatska književnost tada je bila važnija i bolja nego ikada poslije u svojoj povijesti. Nijedna druga slavenska književnost nije joj konkurent. Ona je najbolja književnost
osim onih najvećih svjetskih književnosti onoga vremena. Dakle, u tako očajnim prilikama dali su naši ljudi vrlo mnogo, u tim gradskim jezgrama s velikim oslonom na Italiju, razumije se, koja je bila kulturno središte svijeta u onom vremenu. Kad se kaže da nečega od standardizacije hrvatskog jezika nije bilo u 16. stoljeću, onda se misli upravo na društvenu silu koja bi to bila pokrenula. Dubrovnik je dao izvanredno mnogo, pa i tako velikog pisca kao što je bio Marin Držić i mnoštvo drugih autora. I Split, naravno, s Marulićem mnogo. I Hvar sa svojim velikim autorima također. I Zadar s prozom Zoranićevom i s dijelima drugih autora. Dakle, sve su to vrlo znatna dijela onoga vremena, ali nečega od bitne ujednake nije bilo. Nije bilo niti raširenosti jezika u puku. Čitali su autori jedni i druge, ali nije išlo poznavanje njihovih dijela i jezika jako u širinu, što je došlo tek u novijim vremenima. Ipak nešto što znači navještaj standardizacije imamo od kraj toga stoljeća i tu je presudno važna pojava Fausta Vrančića i ne samo njega. Fausta Vrančića, jer je u tom bio uvjetno rečeno prvi. Ne apsolutno, ali uvjetno rečeno prvi. Već prije njega jedan Splićanin, Aleksandar Komulović, moram naglasiti Čakavac, pisao je po ugledu na Dubrovčane, Štokavski i Jekavski. Kod Šime Bubinića, Zadranina, oko 580. također imamo okretanje prema Dubrovniku, to je dakle ono što će se događati i poslije dosta vremena. Mlađi od Vrančića bio je Pažanin, također Čakavac, Bartol Kašić, koji je slijedio ono što su zamišljali crkveni oci u Rimu, tako zabrinuti zbog protestantizma i tako nezadovoljni podjelom kršćana u dvije različite vjere. Dakle, ovo se događa prvenstveno oko ove razdjelnice na sjeverozapad i jugoistok, sjeverozapad, sjeverno-čakavsko-krajkavski i jugoistok, južno-čakavsko-štokavski. Granica ide tu negdje od Zadra prema sjeveroistoku, a vidite da su svi ovi ljudi s toga područja. Jedan Šibenčanin, drugi Zadranin, treći Pažanin. Dakle, oni najbolje uočavaju silnice koje će postojati. Oko godine 1600. već se je ozbiljan posao organizirao, već se je hrvatski jezik studirao na mnogim sveučilištima u Europi, dakle već je njegov položaj bitno drugačiji i drugačije organiziran. Nešto od toga vidimo i kod Fausta Vrančića. On je vrlo mlad sastavio rječnik triju jezika, latinsko, njemačko, talijanski, čemu je poslije dodao dalmatinski i mađarski. Kad kažem dalmatinski, to kažem zbog toga, jer on tako kaže. Ali to kako on kaže, nije nešto što ne bi imalo dubok smisao. Moglo se je kao ništa dogoditi da se cijel narod, da se čitava nacija zove dalmatinskom, pri čemu bi jedan njezin dio bili Hrvati. To se nije dogodilo, ali se je dogodilo obrnuto. Nacija se zove Hrvatskom, a njen dio su Dalmatinci i taj dalmatinski jezik, dakle, Faustov imao je, razumije se, vrlo duboki smisao. Dodao je ove jezike, hrvatski i mađarski, naknadno i dosta godina nakon što je napravio glavninu posla, izašao je taj
riječnik 595. godine. Ne može se reći da to ne bi bilo nešto što se zove početcima, inicijacijama standardizacije hrvatskog jezika. To se može vidjeti na vrlo mnogo načina. U riječniku, recimo, imamo Oče naš, koji se vrlo neznatno razlikuje u odnosu na današnju verziju te molitve. Taj je Vrančićev dalmatinski jezik izvanredno zanimljiv. Kaže se da je tu vrlo jednostavan leksik, za latinsku riječ donosi jednu hrvatsku i jednu riječ svih ostalih uvrštenih jezika, tih, kako on kaže, dakle, najuglednijih evropskih jezika. Kaže se, to je čakavština šibenskoga kraja. Nad tim se, međutim, treba mrvicu zamisliti. Vidjet ćete sada par detalja izabranih koji će nekako najkraće pokazati kako je složen taj njegov dalmatinski jezik. Gledajte, nalazimo ča u njegovoj prozi 48 puta, a što nalazimo 110 puta. Dakle, to je nešto što čak i ne sasvim slabi i površni poznavatelj ne bi očekivao. Evo sam izdvojio i još različnim bojama jednu rečenicu. Ča ti je, hćere, zašto se tako plačeš i gorko uzdišeš? Zašto je to zanimljivo? Jer pita sa ča, pita sa zašto, ča je naravno čakovski element, zašto, razumije se, nije, i kaže zašto se tako plačeš, a to je plakati se, to je kajkavska značajka. Drugi ne bi tako rekli. Dakle, u tom njegovom dalmatinskom jeziku nije nikako samo čakavština i nije nikako samo čakavština plus štokavština, dakle, element kajkavski vrlo je tu nezanemariv, ne može se reći da je vrlo znatan, on nije potpuno neznatan, da ga ima na jedno ili na 2-3 mjesta, ima ga više od toga, ali vidite kako je zanimljivo da se ne pojavljuje samo jedna hrvatska nota, nego i jedna, i druga, i treća. Ima tu, naravno, mnogo vrlo zanimljivih stvari i ne možemo, razumije se, o svima govoriti. Jat mu je, naravno, kao Šibenčaninu ikavski, pa bi onda bila primjer Kripos, koja dolazi na više mjesta, ali ima na jednom mjestu Kripos. To je vrlo zanimljivo, jer i to govori o njegovim dodirima s Dubrovnikom. Vi znate da Dubrovčani bi rekli lis, osobito stari pjesnici, bez onoga t na kraju, dažd, i tomu slično. Dakle, imamo tu već i jednu raguzejsku značajku, i ne samo jednu. Ima tu, razumije se, i ekavizama, kao što vidite, venac, ali neće biti, oni koji su se što god bavili hrvatskim jezikom, neće biti da je to po zakonu Majera i Jakubinskoga, trebat će odgonetnuti drugačije taj ekavski refleks jata u nekoliko primjera, ne sasvim malo. I ima njesam, to bi dakle bilo dubrovački, dakle ne samo ovo Kripos, nego i to njesam također. Još je nešto vrlo zanimljivo povezano s ovom dionicom Šibenik-Dubrovnik. Vidite, ima u ovoj prozi Život nekoliko izabranih divic ova rečenica: ostavivši moji roditelji, to je dakle akuzativ na i koji se i danas sreće oko Šibenika i pred Zadrom, a u Dubrovniku nikad nije postojao. To je dakle element koji se poklapa kod Vrančića i u ovom dubrovačkom legendariju, a piše u literaturi, da se ne zna što je od toga prvo ili tko je od koga što preuzimao. Tekst je potpuno isti, jedino se u jatu i u raznim drugim elementima razlikuje, dakle, šibenska fizionomija od dubrovačke. Možemo držati da je dokazano da je Vrančićev tekst stariji, jer to Dubrovčani nikad ne bi izmislio.
Dakle, to je šibenska značajka koja je prenesena u taj dubrovački tekst. Dakle, netko je raguzeizirao Vrančićev tekst, ali je tu malo popustila pozornost, pa je ostalo nešto šibensko. Pogledajte, kad i to je sjeverozapadno Čakavsko, sve do Zadarskoga i do Šibenskoga područja, a u ranim stoljećima je znalo toga biti i dalje na jugoistok, i u Marulića. Dakle, ovo sjeverozapadno Čakavsko ima, a uopće nema ovo jugoistočno Čakavsko, gdje bi se danas naravno reklo na Čakavskom jugoistoku, di redovito, dakle nema to, nego ima ovo sjeverozapadne čakavske boje. Međutim, mu je redovito, to bi dakle bilo jugoistočno čakavsko, a rijeđe je va. Dakle, u ovoj značajci ima sjeverozapadno čakavsko, dominantno i nikad nema jugoistočno, a u ovoj ima jugoistočno čakavsko, ali ima i sjeverozapadno i to rijetko. Ima obično riječ crikva. Vi znate da se jedan gradić zove Crikvenica, to je, razumije se, evidentno čakavska crta. Prema staro-visoko njemačkom kirike imaju čakavci crikva, kajkavci cirkva, a štokavci crkva. Kod Vrančića ovo carkva dolazi jednom i treba se tako i čitati, dakle ne crkva, nego carkva. Ovo su, razumije se, i ima toponima, ima mjesta prema ovom kajkavskom liku, a ima i mjesta prema ovom hrvatskom štokavskom liku. Dolazi u njega Isus Karst, također Isus Krist, ali je i na kajkavsku Kristuš, također u njega. Dakle, pokazujemo još jednom, kao što je ono plačeš se, tako i kod ovoga Kristuš vidimo kajkavski element kod njega. Uvijek je godišće, to je dakle kao kod pravih Čakavaca. Zanimljivo je da su ovi doseljenici u Šibenik ikavci, štakavci, u njih bi dakle bilo godište, ali toga se ne dodiruje, nego je redovito ovo šć u takvim primjerima kao klišća ili slično. Svagdje na zapadu hrvatskom se kaže obično more, ja mislim da je kod gospodina Marasa sasvim sigurno u Imotskom kraju tako, bilo je nekad i u Dubrovniku tako, samo sad u novije doba nije, a rijeđe je može, pa i to može se dakle javlja, što je na zapadu hrvatskom bilo tada iznimno ili vrlo, vrlo rijetko. Ima dakle staru deklinaciju, u genitivu množine dan, žen, to je rijeđe, a onda mu je novoštokavski češće dana, žena. Možemo vidjeti narednu stranicu, još par detalja strogo izabranih i posebno zanimljivih. Ima mnogo sinonimije, što je stara značajka hrvatskog jezika. Žigaju i nite. Prosim i molim, toga bismo mogli nabrojiti cijelo jedno mnoštvo. Dolazi kod njega i oblok i prozor. Međutim, u onom životu nikoliko izabranih divic redovito je oblok. Dakle, nešto što se doživljava kao kajkavizam, ali dolazi i ovih autora kao što je Ljivković, bosanski autor, to je onaj kojega je djelo objavljeno, sada je prošlo 400 godina u nedavno vrijeme. Gledajte, kod njega je siječanj prvi mjesec. Vidite sa jatom na Dubrovačku. Ali kod njega imamo sićen za drugi mjesec. Tako nerijetko kajkavci zovu ili su zvali drugi mjesec. To vidite da je šva dalo kao kad se kaže lip, din, lip je od jata, din je od poluglasa. Vidite na kajkavski način. Travan mu je uglavnom 4. mjesec, ali dolazi i traven, tako kajkavci zovu 5. mjesec. I vidite sa fonologijom kajkavskom ovdje, isto kao i ovdje. I kad već se nalazimo u kajkavskom kraju, možemo
navesti još koji kajkavizam, dakle farba, dakle prikeliti, dakle škoda, škoditi, ne vazda, to sam dao svome asistentu da ispiše, pa je pogriješio, trebalo bi i vezda u značenju kajkavski, dakle u značenju sada. Dakle, ne da se osporiti da su tu inicijacije, standardizacije hrvatskog jezika, jer on govori o samostalnom hrvatskom jeziku, koga doduše zove dalmatinskim imenom, potkraj 16. stoljeća. To je dakle nesumnjiva afirmacija toga jezika. Vrlo brzo bit će kod Čeha Petra Loderekera također zastupljen Vrančićev leksik. Dakle, imat ćemo 605. jedno prošireno izdanje Vrančića, da tako kažem, dodani su poljski i češki jezik, što je dakle također važna činjenica. Budući leksikografi kao Mikalja i drugi uzimat će redovito, Ivan Tancil je zanoti osobito, redovito, i Mikaljine i riječi. Prema Vrančićevu rječniku sastavljao je Bartol Kašić rječnik, on je bio neobično marljiv i poslušan čovjek. Dakle, prvi stupac bio je Kašiću hrvatski, dakle ne latinski kao Vrančiću. To nije bilo objavljeno donedavno, dakle vidite kako je Kašić unatoč neobičnoj borbenosti i zalaganju, kako je bio slabe sreće. Nije samo on bio slabe sreće, općenito je hrvatski narod bio slabe sreće. Da je objavljena bila tada Kašićeva Biblija, bila bi hrvatska jezična povijest mnogo lakša nego što je bila, a i hrvatska povijest bila bi lakša nego što je bila. Danas kad se pojavi Biblija, to je važna činjenica. Vidite koliko se govori o Bibliji 608. godine. A kakvo je tek bilo značenje u ono staro doba? Tko je imao Bibliju, imao je i standardni jezik. Tko nije, imao je muke jezične. Norvežani su se služili danskim prijevodom Biblije i do dan danas imaju koje kakve lingvističke gnjavaže, jer nisu imali upravo svoje Biblije. Dakle, tu vidimo susret velikih muževa, dakle, Bartola Kašića i Fausta Vrančića, i tu zbilja ne smijemo gledati s pozicija redova. Ima onih koji bi rekli Bartol Kašić, otac hrvatskog jezikoslovlja, ali mislim da to nema nikakvoga smisla. Ovaj je sastavio rječnik i sastavio prije, objavio 595. I zašto bi sad netko drugi bio otac kad je veliko djelo dao prije netko drugi? Ispravno je reći da je to prvi hrvatski reprezentativni rječnik, da tako kažemo, iako on nije naravno velik, ima tek nešto preko 100 stranica, dakle to nije velik rječnik, ali ne znači da nama nije vrlo važan. Ostavio je dakle traga i dalje, objavljen je bio i po Žunu, u Bratislavi u 19. stoljeću i onda još niz puta nakon toga. Hrvatska književnost, rekli smo, izvanredno je bogata. Književnost u starim vremenima. Ali pretežno je riječ o stihovima. Ima i proze, ali ona je često dramska. Proze, međutim, nema vrlo mnogo. Ali vidimo kod života nekoliko izabranih divic da je riječ o cijeloj jednoj proznoj knjizi. Unutra doduše ima i stihova Vrančićevih, kaže se Ave Marija, i drugi su se okušavali u takvim pjesmama. Mladi Stjepan Ivšić, sad u nedavno vrijeme Anka Žagar i u standardnoj jezičnoj i u kajkavskoj, goranskoj verziji i tako dalje. Ima dakle takvu pjesmu i Faust Vrančić. Ima tu, kako smo čuli, i ovih historiografskih spisa, ima tu i raspravljanja o grafijskim pitanjima, dakle kojim slovima
označavamo pojedine foneme. Tu je riječ o 12 djevica koje su bile vrlo popularne po cijeloj obali od Kotora do Istre. I to je djelo koje se moglo vrlo lijepo čitati i sigurno je bilo vrlo čitano. To i danas može biti tu i tamo zanimljiva proza, naslonjena na srednjovjekovne hagiografije, ali i s mnogim novijim notama. On doduše u predgovoru govori kako je teško i s mukom pisao, budući da je rano otišao iz Šibenika, pa je već nešto i zaboravio, ali to je ondanji način izražavanja, to je skromnost. Njegovo djelo pokazuje da se nije izražavao s naporom i teško, nego da se izražavao dobro i vješto. To je djelo, razumije se, vrlo bogato, jer pokazuje kako teče i kako diše hrvatska rečenica. Slično kao kod Zoranića. Imamo prozu. Nije tu samo proza, nego ima i poezije. Nije dramski tekst. Mnogo toga Zoranićeve planine nisu, ali to ne znači da nisu izvanredno važno djelo, osobito u tom jezičnom smislu. Tako nalazimo situaciju nekako i kod Fausta Vrančića. Dakle, nismo ni s prozom tako siromašni kao što se često govori. I ovaj drugi velikan Bartol Kašić ima također perivoj od djevstva, dakle nešto slično kao što ima i Faust Vrančić. Drugim riječima, riječ je o čovjeku koji se vrlo mnogo bavio izumima, riječ je o čovjeku koji se vrlo mnogo bavio povješću, riječ je o čovjeku koji se vrlo mnogo bavio filozofijom, riječ je o čovjeku koji se bavio logikom, etikom, ali vidimo da nije zanemario niti filološka, niti književna pitanja. Dakle, i tu je dao svoje prinose. Riječ je o čovjeku koji je izrastao u šibenskoj sredini, a nijedna druga hrvatska humanistička tradicija nije tako jasno hrvatska kao šibenska. Antun Vrančić tako, stric njegov i učitelj njegov, tako i drugi autori. Dakle, ovo što on zove svoj jezik dalmatinskim, to dakle nije nešto što bi trebalo skrivati, to samo govori o dubokoj tradiciji hrvatske nacije. Sad neću govoriti što pojedini Dubrovčani i drugi o tome govore. Ostavio je, dakle, i u jezičnom smislu izvanredno zanimljiv trag. Drugo je pitanje to što pravoga kontinuiteta nije bilo. Dakle, nečega što bi značilo organizirano nasljedovanje, organizirano slijeđenje u teškim vremenima, toga nije moglo biti. Druga je još jedna bitna dimenzija Vrančićeva posla na ovom jezičnom i na ovom jeziku bliskom pitanju. On je naime prvi južni hrvatski autor koji rabi i neka sjeverna slova, dakle kao Mađari i kao Kajkavci. Vidite, ovo život piše sa X kao što su jadranski Hrvati bili pisali. Ali to ne znači da nema sjevernih rješenja. On je prvi južni autor koji ima i sjeverna rješenja. I još nešto on ima. On ima dva znaka CS, to mu znači fonem Č. To su preuzeli Mađari. I dan danas kada pišu svoj fonem Č, bilježe sa CS, a to je iznašašće Fausta Vrančića. To je dakle njegovo rješenje. Vidimo dakle kako je to nešto što se je moglo plodno nastavljati.
nevoljne prilike u kojima smo živjeli, jeli, su uzrokovale da se nisu stvarali novi plodni plodovi koji su mogli nastajati i na temelju njegova djela. Možemo ga se, dakle, i sada kada ulazimo u godinu kad se obilježavaju nove naprave, tako bih rekao, jer mi se čini da mostovi i slično o čemu on govori, da to nisu strojevi, pa ni padobran da nije stroj, dakle, makine nove, bi možda tako trebalo prevesti. Dakle, s punim ponosom možemo govoriti i o njegovim jezikoslovnim i o njegovim književnim prinosima kad ulazimo u godinu, kad se doista obilježava najveće njegovo djelo, ove makine nove. Hvala vam lijepo. Ja se zahvaljujem profesoru na punošću iscrpnijem izlaganju, ali u svakom slučaju bilo je potrebno da bismo vidjeli doista dubinu toga leksikografskog uma Fausta Vrančića i da bismo na neki način odškrinuli vrata njegovog materinjeg jezika koji je bio prikazan u životima nekoliko istaknutih djevica. Dakako zaslužuje jednu dužu i jednu dublju raspravu o svemu tome, zaslužuje znalce doista jezika kojim je pisao Faust Vrančić. Mi smo za večera samo to uzeli u prolazu, da tako kažem, jer naprosto nemamo niti mogućnosti, a posebice vremenske. Stoga, evo, zamolit ću odmah doktoricu Borić da pređe na makine nove. Dakle, radi se o jednom od najznačajnijih dijela s početka 17. stoljeća, dijelu tehničkim izumima se radi prvenstveno. Autor je dakako Faust Vrančić. Doktorica Borić, izvolite. Zahvaljujem. Pozdravljam poštovani auditorij. Premda smo se dogovarali za područje o kojima ćemo govoriti, prezentacije međusobno nismo prije vidjeli, pa evo moja prva slika u stvari je ponovljeni grb sa kuće Vrančić koji je već pokazala kolegica Kurelec i ona jedna općenita konstatacija da je Vrančić bio inženjer izumitelj, filozof, teolog, jezikoslovac, književnik i primjer uspješnog renesansnog čovjeka. Pa ću nakon toga u stvari odmah krenuti na ono što bih htjela danas kazati, a to je o Faustu Vrančiću u kontekstu razvoja egzaktnih znanosti, dakle koliko je Faust Vrančić poznavao matematike i fizike, koliko je ona prisutna u njegovom radu i općenito o razini znanja matematike i fizike u doba kasne renesanse kada je Vrančić živio. Već smo kazali, tu je gore negdje u ćošku, studirao je pravo i filozofiju i izučavao je matematiku. U okviru njegovog studija filozofije, dakle, područja matematike i fizike to doba nisu se izučavala samostalno, već se u okvirima filozofije izučavala prirodna filozofija. Budući je Vrančić studirao u Padovi, Padova je na neki način bila u to vrijeme mjesto gdje se izučavala Aristotelova filozofija, dok se u nekim drugim dijelovima Italije u to doba su prevladavale neoplatonističke škole. Premda školovan na toj Aristotelovoj prirodnoj filozofiji, Vrančić će kasnije, razvijajući se, pokazati neka odstupanja, a ja ću skrenuti pažnju na pojedine njegove konstrukcije koje nam to govore, ili ću ponešto kratko nastojati reći o Faustovoj logici, gdje on zadržava određene Aristotelove teze, ali u cjelini ne prihvaća do kraja Aristotelovu peripatetičku filozofiju. Slika koju vidimo, to je stranica vrijedne inkunabule koja se danas čuva u samostanu Svetog Franje. Nju sam odlučila prikazati jer na pojedinim stranicama te inkunabule nalaze se zabilješke načinjene Faustovom rukom. Znači, sasvim sigurno, Vrančić je poznavao ovo djelo Euklidove elemente. Djelo je inače antičko, nastalo u 4. stoljeću prije naše ere i u njemu je prikazan prvi strogi aksiomatski deduktivni sustav. Zašto spominjem to djelo u kasnoj renesansi? Naime, tijekom stoljeća kardinalna temeljna antička djela bila su zagubljena i zapadna Europa ih upoznaje tek nakon 12. stoljeća, nakon intenzivnog rada u prevodilačkim centrima. Ta su djela ostala sačuvana u arapskim prijevodima, prevode se na području Španjolske i Francuske. Jedan drugi veliki Hrvat, Herman Dalmatin, vjerujem da ime poznato auditoriju, ima svoje zasluge upravo za prijevod ovih Euklidovih elemenata.
Netko koji je kao Faust Vrančić proučavao Euklidove elemente u doba kasne renesanse, slovio za osobu koja dobro pozna matematiku tog doba, budući da upravo novovjekovna matematika temelji se na ovim znanjima antike. Primjerice Marin Getaldić, dakle, koji je jedan od afirmatora simboličke algebre novovjekovne matematike, svoja prva dijela i znanja temeljuje upravo na ovim istim Euklidovim elementima. Na Fausta Vrančića kao izumitelja, kao i druge izumitelje konstruktore njegovog doba, djelovao je čitan niz autora. Ja sam izvukla samo neka imena. Ona kronološki idu u jednom dugom nizu od perioda antike kroz srednji vijek pa sve do Vrančićeva doba. Ono što misao je već večeras bila izrečena, dakle u periodu renesanse inspiracija su, pa čak i tako stari autori koji sežu u daleku doba antike, tu nije naveden jedino Arhimed iz Sirakuze, ali on je bio uzdignut na jedan pijedestal, praktički jedan mitski lik u doba renesanse, svi matematičari, fizičari i konstruktori ugledavali su se na njegova djela. Ja sam izvukla samo imena ona na čije se konstrukcije ili ideje Faust upire u izvedbi svojih tehničkih projekata. Pa više puta u njegovim idejama mostova ili mlinova pojavljuje se Villard de Honnecourt iz 13. stoljeća. Poznato je da u mladosti Vrančić izučavao Rogera Bacona. Dakle, zatim vjerojatno je stanovito utjecaj bio i Johannesa Fontane, kasnije Domenica Fontane, Marina Jakopač je također pojedine projekte preuzima, a potom usavršava. Leonardo da Vinci, dakle, sa svojim Codex Atlanticus, u koji je na određen način Vrančić imao uvid, sigurno je ostavio trajni trag na Vrančićev rad, što će se pokazati kod pojedinih konstrukcija mlinova koje ću kasnije pokazati. Zatim slijede nekakvi autori, tehnički pisci. Htjela bih naglasiti, Vrančić nije jedini izdao tehničko djelo, nije prvi. Dakle, to je doba kada se daje puno veća pažnja tiskanju takvih knjiga, pa onda naglašavam kao autora Vanocela Biringuccija, koji je napisao prvo djelo neovisno o ratnoj tehnici. Do tada su uglavnom konstruktori kombinirali civilne izume sa vojnim izumima. Na neki način i sam Vrančić slijedi taj put, jer u njegovom dijelu Makine Nove nema ni jednog ratnog stroja. Tu je vrijedno još istaknuti ime Agostina Ranellija, autora najkompleksnijeg, najljepšeg tehničkog dijela iz tog perioda, izdatog u Parizu 1588. Dakle, to je dijelo koje sadrži 200 bakoreza. Vrančićevo dijelo sadrži 49, ali naravno ne možemo kvantitativno dijela uspoređivati. Vrančićeve pojedine ideje svojom tehničkom imaginacijom nadmašuju brojne projekte Ramelijevom dijelu. Vrančić je nešto stariji suvremenik Galileja, ali svakako poprimio dio onog duha misli i teza koje je utjelovio Galilej. Ja sam istaknula jednu lijepu rečenicu koja kaže: knjiga prirode napisana je jezikom brojeva. Naime, opet ću se navratiti na Aristotelovu peripatetičku filozofiju, odnosno ono što mi danas zovemo fizikom, da bude jednostavnije. Dakle, fizika do tog vremena nije baratala brojevima, to je bila fizika kvaliteta, formi, oblika, dakle, Aristotelova fizika. Ni sam matematički aparat nije bio na takav način razvijen da bi nam mogao omogućiti primjenu matematike u fizici. Do tada uglavnom matematika, premda je bila apstraktna i provodili su se strogi matematički dokazi, ona se temeljila na geometrijskim metodama. Geometrijski je puno teže nešto primijeniti u opisu prirode, dakle, ona je jedan veliki zamah i polet, razvoj i fizike i tehnike omogućila je upravo zapis matematike u simboličkom obliku, simbolička algebra, a to je došlo tek stoljeće nakon Fausta Vrančića. Naš Marin Getaldić je jako doprinio upravo afirmaciji tih novih matematičkih metoda, tek nakon uvođenja simboličke algebre, koju je Getaldić preuzeo od Vieta, dolazimo do pojma formule u matematici. Dakle, formula,
jedna totalna generalizacija, apstrakcija, dakle odvajanje matematičkog objekta od matematičke operacije, omogućila je modernu fiziku. A jedna od ključnih osoba koja je bila nositelj te ideje je bio upravo Galileo Galilei, koji se i sam služio, dakle, ovom starom geometrijskom metodom, ali shvaćao je da treba matematički način unapređivati, jer da će to donijeti do pomaka općenitih i u znanosti i u tehnici. Spomenuto je bilo u predavanju kolegice Kurelec da već u vrlo mladoj dobi Faust Vrančić vjerojatno dobija interese za tehničke konstrukcije i projekte od onog doba kada je u Veszprému u dobi od 28 godina dobio dužnost upravitelja biskupskih imanja. Dakle, tada je imao 28 godina, djelo Makine Nove objavljuje kao 60-godišnje. Znači, to praktički možemo shvatiti da je to, neću reći njegovo životno djelo, ali da je čitav život radio na tim tehničkim konstrukcijama, prikupljao razna saznanja. Spomenuo se i njegov boravak na dvoru u Pragu gdje je obavljao razne pravne i državničke dužnosti. Međutim, sigurna sam da je on svoja tehnička znanja tamo dopunjavao jer je Prag bio jedna znanstvena i kulturna sredina u kojoj su djelovali Tycho Brahe, Kepler, zatim poznati konstruktor Jacopo de Strada. Dakle, tako da smatram da taj period sazrijevanja i prikupljanja ideja koje su se u obliku konstrukcije tehničkih projekata našli u dijelu Makine Nova je tekao praktički kroz cijeli njegov radni vijek. U posljednjoj fazi njegovog života Faust Vrančić traži i dobija, dakle kad se odlučuje vjerojatno objaviti takvo djelo, privilegij i pravo na tiskanje o strojevima. Dakle, dobio je dva privilegija. Prvi 1614. od francuskog kralja Luja XIII. Pravednog i drugo od 1615. od toskanskog vojvode Kozime II. Medičija. U oporuci je spomenut jedan veliki iznos novaca koji je ostavio obitelj i ja pretpostavljam da dio novca dolazi i od prava na njegove konstrukcije. Nije mi do kraja poznato, ali možemo poslije o tom još nešto reći. Sad o samom dijelu, dakle, već je kazano u najavi ovog našeg predavanja, dakle, da sadrži dijelo 49 raznih slika velikog formata. Pomoću tih slika opisano je 56 različitih uređaja i tehničkih konstrukcija. Pojedine slike služe kao podloga za 2 do 3 projekta. Ono što smo već naglasili, dakle, svi projekti nisu bili novi, dakle, on ponekad preuzima tuđe ideje, ali ih usavršava, a čitavo djelo je značilo veliko obogaćenje tehničkih oblika. Zašto Vrančić uključuje tuđe projekte? Pa ja najprije mislim da postoji više razloga. On je vjerojatno djelo zamislio kao određeni praktični priručnik. Neke ideje tuđe iznosi vjerojatno jer su slabije poznate pa ih želi afirmirati. A treće, ono što je možda najvažnije i najdublje, pojedine ideje prethodnika zajedno s njegovim idejama čine određenu metodološku cjelinu. Dakle, i on izrađujući priručnik želi pokazati svoju ideju kao konačnu i njen razvojni put. Ja naravno ne mogu proći svih 40, svi smo pomalo odužili, ja ću nastojati ostati u vremenu. Napravit ću samo jedan izbor projekata, one za koje smatram da su u Vrančiću bile važne, jer se najviše govori o mlinovima i mostovima, a ostale ću nešto u manjoj mjeri dotaknuti. Dakle, Faustovi projekti, početak projekata donosi hidrološke probleme. Dakle, ja sam izdvojila samo ovu sliku o rimskim vodenim tokovima. To je, vjerojatno se time bavio 1609. kada je živio u Rimu i bio je svjedok brojnih poplava rijeke Tiber. Vrančić istražuje uzroke poplava i onda daje rješenje, međutim svi njegovi projekti, pa tako i ovaj projekt 1, u stvari nije projekt na način kako mi imamo današnje projekte na temelju statističkih, matematičkih ili drugih proračuna, to su fenomenološki projekti, dakle oni donosi sa nekakvim idejama, dakle i dio projekata nije bio ni moguć finalizirati ili izraditi u to doba, jer je znanost čekala još stoljeće i dva da bi ukupna, dakle, i fizikalna teorija i matematički aparat bio tako razvijen
da bi oni mogli zaživjeti u praksi. Vezano uz ovaj projekt, Vrančić kritizira gradske oce koji troše sredstva za uređivanje Rima, a ne uočavaju problem da je korito Tibera suženo, natrpano kamenjem i da je oblik rijeke Vijugav, te predlaže kopanje 3 kanala na točno određenim mjestima u gradu kako bi se rasteretila rijeka od poplava. Od hidroloških problema još je obrađivao probleme fontana i to neću prikazati, ali postoji jedan projekt vezan uz fontane u Veneciji. Mostovi u Vrančićevu djelu lijep su primjer razvoja njegovih ideja. Dakle, on uvijek metodološki počinje od najjednostavnijeg projekta i onda ide prema savršenijim i vlastitim konstrukcijama, pa tako ovaj most sa 2 grede, projekt broj 30, preuzima od jednog renesansnog majstora, Vilaro Donekura, ali ne izvorno u njegovom obliku, nego u savršen projekt kojeg je načinio 1570. Palladio. Dakle, Vrančić donosi tuđi projekt pod brojem 30. To ga inspirira da ove 2 gornje grede koje učvršćuju most zamijeni lukom. Pa to daje projekt Drveni most, projekt broj 31, povezan lukom s gornje strane. Nakon što je izmijenio oblik mosta, on sad mijenja materijale od koje gradi. Pa je onda projekt 32 takav isti most istog oblika od kamena, a projekt broj 32 most izrađen, u nekim prijevodima piše od zvonovine, ili most od bronze. Smatra se da je to jedan od njegovih najvažnijih projekata, ali i prvi primjerak takvog mosta izrađen je znatno kasnije, tek 1773. i načinjen na temelju statističkog proračuna koji u Vrančićevo doba nije mogao biti napravljen. Iz ovih razloga koje sam pričala općenito o matematici i o teorijskoj fizici. Vrančić ne staje na tom brončanom mostu, razvija dalje projekte, pa je sljedeći projekt pod brojem 34 željezni most. Dakle, to je jedna potpuno nova ideja, to je u povijesti prva konstrukcija mosta obješenog na lancima. Danas nas to podsjeća recimo na snimku onih mostova u Americi i tako dalje, pokazuje snagu Vrančićeve tehničke imaginacije koji čak i u to doba predvidio mogućnost tehničke realizacije ovakvog jednog metalnog mosta koji visi na lancima. Skupina projekata s mostom završava projektom broj 36 gdje imamo most s jednim užetom. Danas u principu ovaj se projekt na neki način interpretira kao pretečom današnje žičare, dakle i konstrukciju na nju i podsjeća. Još nešto malo o fizici tog doba. Dakle, tek u to doba se počinju izvoditi prva fizikalna pravila. Jedan veliki korak u tom smislu načinio je škotski matematičar i fizičar Stevin. Dakle, to je načinio je, ili izveo je paralelogram sila koji danas se trivialno primjenjuje u fizici i uče ga djeca i u osnovnoj školi. Ova Vrančićeva konstrukcija prevlačenje velikih tereta na drugu stranu nam govori u to da je Vrančić poznavao paralelogram sila. Da li je on znao u teorijskom obliku kako ga je dao Stevin ili pak je imao nekakva intuitivna ili empirijska saznanja o njemu, to ne možemo reći, ali u svakom slučaju u svojim projektima Vrančić je primjenjivao ne samo u ovom koje sam tu dala, nego na nekim drugim mjestima u Makine nove primjenjivao taj paralelogram sila koji je koncem renesanse bio jedna potpuno nova stvar u fizici. Vrančić je i poznavao svojstva materije koje je na zgodan i efikasan način primjenjivao u svojim projektima. Tu imamo 2 projekta, jedan su Viseća kola projekt 11, gdje on po prvi puta na kolima u svrhu zavišenja kola mijenja konope, remene i lance s čeličnim perima. Neka vrsta amortizera na tom projektu, a drugo, on je primijenio elastičnost materijala kod projekta broj 44, odnosno dvostruke pile, jer je uočio da elastičnost materijala se može primijeniti u svrhu akumuliranja mehaničke energije.
To nije bila u potpunosti sasvim Vrančićeva ideja, dakle, već ju je francuski konstruktor Onecourt koji smo spomenuli prvi puta uveo u jednom svom projektu, ali Vrančić dorađuje i usavršava taj projekt. Sada ponešto o mlinovima. Ja sam nastavila izdvojiti one mlinove koji su najzanimljiviji, dakle one koji neki nisu u potpunosti izvorno Vrančićevi, ali on uvodi određena poboljšanja, a pojedini su potpuno izvorna Vrančićeva rješenja. Pa tako imamo mlin s nagaznim kolom, projekt 23. Takav tip mlina skicirali su Da Vinci i Agricola. Međutim, kod Vrančića je novost da on uvodi nagazno kolo koje se nalazi s vanjske strane. U tom smislu povećava se krak na koji djeluje sila, odnosno težina, i time je povećan zakretni moment kola. Ovaj drugi projekt Mlin s teretima svjedoči da je Vrančić shvaća ulogu zamašnjaka u radu pogonskih strojeva. Ovo je ručno pokretan mlin, međutim Vrančić nastoji u sljedećim projektima uvesti i neke druge pogonske energije, pa tako imamo prizor magarećeg mlina koji je dosta jednostavan u konstrukciji, ali u ruralnim dijelovima raznih europskih krajeva se primjenjivao, pa ja mislim do 20. stoljeća, dakle, a kao nov i zanimljiv je ovaj mlin s troputastim krilima, dakle Vrančić koji nije poznavao statiku, koji nije poznavao zakoni strujanja zraka, intuitivno razumijevao na koji način treba oblikovati lopatice mlina da bi se postigao optimalan učinak i rad. Još ponešto o mlinovima. Mlinova ima najviše, mlinova ima 18, znači to je preko trećine dijela makine dobe. Dakle, ovo su dvije Vrančićeve nove zamisli, nove konstrukcije. Jedno je mlin s pomičnim krovom, gdje je na potpuno nov način prikazan raspored lopatica na statoru i rotoru, koji se i danas koristi u praksi nekakvim suvremenijim oblicima. A ovaj donji prikaz, dakle, to je mlin postavljen u morskom tjesnacu. Smatram ga posebno zanimljivim jer Vrančić u tom projektu predlaže izgradnju umjetnog akumulacijskog jezera i, dakle, mlin bi se sagradio u blizini mora, načinio bi se kanal i manje jezero koje bi se punilo tijekom plime. Za vrijeme opseke akumulacijsko jezero bi se praznilo i pokretalo ovaj mlin. Jednostavna i dovitljiva ideja. Dakle, takav mlin, dakle, prema ovom nacrtu, prvi put je načinjen u Brooklynu 1637. A recimo i na La Manchu, dakle, u skoro novije doba, 1965. Ja ću nastaviti ubrzati jer znam da sam prešla 15 minuta, a sugerirano je maksimalno 20. Odnosno neću ubrzati jer ja jako brzo inače govorim, nego probat ću preskočiti po neki slajd. Dakle, daj na katedralu. Molim. Katedralu. Ne, katedralu neću. Dakle, o njoj možemo poslije pričati, a htjela bih samo reći. Vrančić je bio fasciniran vodom kao pogonskom energijom. Inače, čitavo to stoljeće svi konstruktori su nastojali vodu koristiti, pa inače i vodom su se bavili, bili fascinirani ne samo konstruktori, nego i filozofi. Dakle, mislim da je u dnevniku s jednog putovanja francuskog filozofa Michela de Montana 1580. Ostalo zapisano na njegovom putu od Švicarske do Rima da čitava Europa klopoće kolima, vodenim lopaticama itd. Tako da i većina Vrančićevih projekata bazira se nekakvim rješenjima vezanim uz vodu. Mlin obješen na stijenu smatra se pretečom današnje suvremene Francisove turbine koja funkcionira na potpuno isti način. A mlin u sredini rijeke je bio toliko vrijedan da je kasnije zaživio u nekakvim kasnijim dijelima u 18. pa i u 19. stoljeću. Vrančić je prenosio i mlinove koje je vidio, pa na ovim za života u Ugarskoj, opisivao je mlinove o kojima je čuo od prijatelja, o mlinovima više neću.
Samo ću reći par riječi o njegovom najpoznatijem izumu, o Homo volansu, projektu broj 37, koji mu je donio, ja mislim, danas svjetsku slavu, po tome je nekako najpoznatiji. Dakle, poznato je da je Leonardo da Vinci već u svojoj zbirci crteža područja Atlantika imao skicu padobrana. Međutim, ono što mogu istaknuti kod Vrančića, Vrančić je imao prvi tiskani projekt padobrana. Znači, to je prva stvar. Oblikom i tehničkim opisom razlikuje se bit Leonardovu. Dakle, uspoređuje se odnos težine čovjeka, veličine padobrana, te se naglašava da sa stranama napeto platno stvara protivni pritisak koji usporava pad. Što je dodalo na toj Vrančićevoj slavi, na težini njegovog projekta, što nam je povijesno ostao zapis da engleski biskup, i to ne bilo koji, nego jedan od prvih tajnika Royal Society-a, dr. John Wilkins, opisao Vrančićevi fokus skoka s venecijanskih kula 1617. Ja odmah moram reći, dakle, to sasvim nije bilo moguće te godine, jer kao što samo početkom te godine, 20. siječnja, Vrančić je preminuo. Međutim, budući da se radi o tajniku Royal Society-a, koji je vjerojatno bio upućen u znanstvena događanja, ja pretpostavljam da je vjerojatno projekt načinjen puno ranije, da su fokusi možda bili načinjeni, ali svakako ne te godine. Znači, ne treba potpuno odbaciti ideju da je Vrančić iskušao svoj padobran, ali to svakako nije bilo navedene godine. Možda ga je to jubilej? Mislim da nije. Ali, upravo zbog toga, ili zahvaljujući ovom zapisu, ta se godina navodi godinom rođenja uporabljivog padobrana, a Vrančić se navodi ocem padobranstva. Znači, ukratko, važne osobitosti Vrančićevog pristupa u izumiteljstvu su da je težio olakšati ljudske napore, tako da je čovjekov rad bio zamijenjen snagom životinje ili neživih prirodnih sila i pojava. Sve su konstrukcije fizički i tehnički izvodive, možda ne u njegovom vremenu, ali kasnije. Među Vrančićevim crtežima nema ni jedne ratne naprave i Vrančić je uvijek navodio jesu li to njegove izvorne zamisli ili ih je pak preuzeo od drugih. I ako mi dozvolite samo dva kratka slajda, budući da nitko nije govorio o Vrančiću kao filozofu, a Vrančić je napisao dva zapažena dijela, Logiku i Etiku, ja neću previše o njima, samo temeljnu informaciju, pa da onda bude zaokružena ova tribina i da se spomenu sva Vrančićeva dijela. Dakle, nešto o njegovom filozofskom liku. Dakle, oba dijela, i Logika i Etika, imale su dva izdanja, s tim da su u posljednjem Logika i Etika izišle zajedno. Prvo je izdao Logiku u Rimu 1608. Dakle, i već smo kazali da on u njoj odstupa od Aristotela. Ako bi pokušala u jednoj rečenici reći što je bit tog odstupanja, logika se u to doba smatrala po Aristotelu instrumentom kojim stječemo nova znanja. Tako je smatrao Mark de Dominis, splitski nadbiskup, koji je prijateljevao s Antonom Vrančićem i kojim se Vrančić obratio za mišljenje. Vrančić, izdajući to djelo, osjećao je vjerojatno i stanovitu nesigurnost jer je izdao djelo prvi puta pod pseudonimom i zapisao je da sanja horde Aristotelovaca kako ga napadaju jer napušta nekakve svjetle i već utrte pute i kreće novim stazama. Djelo nije imalo naročitog odjeka, osim što je ostao sačuvan ovaj Dominisov komentar. Vrančić ipak prerađuje to djelo, dodaje mu još nešto i o Aristotelovoj metafizici i to će sve zajedno skupa sa kršćanskom etikom objaviti, dakle, pred sam kraj svog života 1616. Kršćanska etika vjerojatno je refleksija tog njegovog duhovnog života iz posljednje faze. U dijelu, ja sam nakanila bila pročitati, to je previše, samo ću nastaviti kratko pričati. Dakle, u dijelu on govori o smislu čovjekova života, govori o krepostima, onim urođenim, stečenim i božanskim. Posebno kao kreposti naglašava poniznost, čistoću i siromaštvo, a smatra da je u temelju svih kreposti ljubav. Kada dođe do ljubavi, ovo je jedan citat koji se toga tiče, on uspoređuje sve ljubavi u odnosu na kršćansku ljubav i kaže da su one sjene te kršćanske ljubavi, da kršćanska ljubav
nadvisuje sve ostale i kaže: kršćanska ljubav u prvom redu se razlijeva prema dobrima i po vjeri bliskima, a potom i prema onim zlima i samim neprijateljima, te stoga na čitav ljudski rod neuzvraćeno poseži svoje dobrotvorje i svoju dobrohotnost. Nema u vidu svoje nego tuđe probitke, ne samo vremenite, nego večno dobra, te koliko je do nje, o svemu se skrbi. Dakle, sve ostale ljubavi sjena su kršćanske ljubavi. Kraj dijela etika završava pravilima za vladare. Dakle, to je vjerojatno nekakva projekcija nivou političkog života, a onda je i etička prava prema kojima bi se trebao rukovoditi svaki vladar ili osoba koja se nalazi na čelu neke države. I na kraju zahvaljujem na pažnji, opet slična slika kao slajdova koji se tiču etike i logike. On je dakle objavio prvo izdanje etike i logike pod pseudonimom Justus Verax Sicenus, upravo zbog ovih bijesnih Aristotelovaca, znači istinoljubivi i pravedni Šibenčani. Marijana, hvala. Ja bih mogao samo primijetiti da je, što se tiče Faustovih novih strojeva, zapravo sve što je tamo kazano je praktično, utilitarno za čovjeka i od čovjeka. I samim time je pokazan i Faustov humanizam, njegova briga za čovjeka, njegova skrb da olakša čovjeku patnju, zapravo ovozemaljsku. I samim time možemo ga postaviti u velikane i naše i tehničke misli, ali i našeg humanizma. Ja ću protrčati kroz ovo, znači 5 minuta, znam da ste već na kraju svojih snaga. Ima boja, pa će biti malo lakše i samim time. Dakle, htio sam vam samo pokazati tih nekoliko likova koje je Faust Vrančić susretao ili ih je mogao susresti na dvoru, znači Rudolfa II. Habsburga. Ovo nije točno 1581. Zapravo dvor u Pragu je, zapravo služba Faustova je počela 1583. Međutim, on kao tajnik Rudolfa je započeo službu 1581. A Rudolf je od 1576. kada je krunisan za svetoga cara Rimskoga carstva, stalno je bio na relaciji između Beča i Praga, gdje je uređivao, znači, Hradčane na Pragu, današnji je svoj praški dvorac. Znači, 1594. Faust napušta službu, 13-godišnju službu kod Rudolfa, ne znamo koji su razlozi bili, te iste godine umrla mu je žena Marija, djevojački zar. On odlazi i tijekom tih 4 godine je na relaciji Šibenik, Venecija i Rim. Vraća se u službu 1598. godine kada mu Rudolf daje titulu čanadskoga biskupa. Čanad je jedna biskupija u Mađarskoj, međutim tada su bili pod Turcima. Zapravo većina Mađarske je bila u 1526. nakon bitke kod Mohača je bila pod Turcima, pa tako i Čanad. Tako da je Faust je bio titularni biskup, kako se kaže, in partibus. I on je to obnašao tu službu do 1605. kad se je zaredio u Barnabitima u Rimu. Dakle, kad sam govorio ovo da je Rudolf bio prije na relaciji između Beča i Praga, ovo je Hofburg, carska palača u Beču i ovo su takozvana švicarska vrata koji je Rudolfov djed Ferdinand I napravio. Ta vrata su nazvana švicarska, tu bila švicarska garda koja je čuvala poput pape. Ulazi se unutra, ulazi se u švicarski dvor i ovo je godina kada se rodio Rudolf II. Habsburg. Evo, to se sve, kako danas izgleda, znači Hradčani u Pragu, koje su od 583. do 612. bili sjedište Rudolfa II. Habsburga. Zapravo do 1611. dok ga nije svrgnuo sa prijestolja njegov brat Matija. Međutim, do 1612. njemu je ostala titula cara Svetoga Rimskoga carstva koju Matija nije dirao. Kad je Rudolf umro, onda je on preuzeo i titulu i krunu. Dakle, ovo je mala strana, se zove, nalazi se na lijevoj obali rijeke Visle, to je zapravo zapadna strana, dvorac je golem
Rudolf ga je nadogradio jer je imao nevjerojatnu kolekciju umjetnina, što ćemo prikazati Rudolfa. Ovo je Rudolf II. Habsburg na slici njegovog dvorskog slikara Hansa von Ahana iz 1608. godine. Tu ga već vidimo izmorenoga, ispačenoga. Brat mu je već, Matija, uzeo nekoliko titula, uzeo mu je titulu kralja Hrvatskog Ugarskog kraljevstva i uzeo mu je titulu Njemačkog kraljevstva. Ostalo je još Češko koje je uzeo 1611 i na koncu mu je uzeo i krunu kada je Rudolf umro. Rudolf II. Habsburg je doista jedna vrlo zanimljiva osoba, opisuju ga kao ekscentrika, opisuju ga kao ludog genijalca ili genijalnog luđaka, kako god. Međutim, za vrijeme te Rudolfove vladavine, znači od 1576. do 1611. odnosno 612. se uspio održati kakav takav mir u zemljama kojima je vladao Rudolf, iako su bile izložene stravičnim napadima Turaka sa juga, iako su bile izložene također i vjerskim neredima, protestanti protiv katolika i tako dalje, a Rudolf je također kao opoziciju imao vlastitu obitelj koja mu je radila u glavi. Što je isto značajno za Rudolfa je da je on bio jedan od najvećih zasigurno kolekcionara umjetnina i kao takav je napravio brojne galerije u dvorcu na Hradčanima. Imao je brojne agente koji su išli po Europi i kupovali najskuplja umjetnička djela, dakle slike, kipove, različite druge umjetnine i donosili njemu, a on je to slagao u svoj takozvani Kunstkammer, dakle tu sobu kako su zvali čudesa. Međutim, nisu bile tu samo slike, on je bio vladar koji se zanosio i astronomijom i matematikom, tako da je tu bilo niz i astronomskih naprava, bilo je tu astrolova sekstanta i koje čega drugo, bilo je tu svega i svačega, dakle bilo je tu i rijetkih životinja i koje čega drugo, bilo je tu i relikvija i tako dalje. Dakle, Rudolf je bio jedan genijalni skupljač svega toga i dakako imao je najveći taj Kunstkammer u Europi, jer svaki vladar je manje više u to vrijeme imao jedan Kunstkammer. Na koncu, Rudolf, po čemu je doista poznat, ne samo da je okupljao znanstvenike na svojem dvoru, vidjet ćemo kasnije i Tiha Braha i Johannesa Keplera, nego što je najbitnije, zapravo on je okupljao i alkemičare, i astrologe, dakle i sve okultiste koji su tada bili u Europi, koji su bježali iz različitih europskih zemalja, iz različitih gradova, dolazili k njemu, gdje su uživali njegovu imperatorsku zaštitu. Upravo kao i umjetnice kojih je bio veliki broj na njegovome dvoru. Vidjet ćemo kasnije neke. Ovo je, dakle, Rudolf iz mladosti, tu sam stavio da ga je, to je dakako slika koju je naslikao Šibenčanin, isto Martin Kolunić Rota, negdje 1577. godine. Rudolf je, kao što je poznato, Habsburgovaca imao prognatizam, takozvane istuženu bradu i donju usnu imao odebljanu. To je bilo zapravo, na neki način pretpostavljaju posljedica incestuoznih veza među Habsburgovcima. Jer je zapravo, samo da pogledamo stvar, njegova majka od Rudolfa, Marija od Španjolske, je bila sestra od njegovoga strica, ujaka Filipa II. I svi su imali nekakvu dozvolu, što se kaže, ludila, jer njihov utemeljivač od strane Habsburga, Filip Habsburški lijepi i Ivana Luda, kako su je zvali iz Španjolske, je bila doista luda i nju su naravno zatočili, umrla je luda, zatvorena u prostoru. Međutim, to se ludilo kasnije provlačilo kroz te Habsburge. Sin od Filipa II. Također je zatočen bio u sobi jednog dvorca, umro je zatočen. Sin od Rudolfa, Don Giulio, također je zatočen, ludilo je bilo, tako dalje. I takav je i umro. Niz je tu bilo stvari. Njegova majka, Marija Austrijska, htjela da se Rudolf uda za kćer svoga ujaka, što je on odugovlačio pa na koncu nije ispalo. Tako, ali međutim njegova sestra se udala za njegovog 2 puta obudovjelog ujaka, tako da hoću reći da je ta jedna incestuozna veza bila doista realnost kod Habsburgovaca. Ovo je jedan od spominjanih Jakopo Strada ili Jakopo de Strada, Albrecht V mi je dao taj D, pa onda ja sam stavio samo bez ovoga plemičkog naslova. Utjecao je očito dosta na Fausta Vrančića, bio je, dakako kao i sam Faust je bio polihistор, imao je niz drugih
interesa, dakle zanimanja kojima se bavio i bio je jedan trgovac umjetninama, zlatar i tako dalje, antikvar. To je Rudolf bilo jako bitno jer de Strada je putovao diljem Europe i kupovao je umjetnine za Rudolfa, usto je bio jako dobar i arhitekt i sve ovo ostalo što sam naveo. Ovaj gospodin nam dolazi iz Danske i na Rudolfov dvor je došao 1598. godine. Bio je jedan, dakako, od najpoznatijih tadašnjih europskih astronoma, dakle govorimo o astronomiji prije pronalaska teleskopa. On je to radio je okularno, dakle golim okom i bilježio je zapravo položaj nebeskih tijela, 777 ih je zabilježio, vrlo su ti izračuni bili dobri, pa ih je kasnije koristio i njegov nasljednik Johannes Kepler. Sa obitelji, kad je došao iz Danske, došao je sa golemom obitelji i došao je sa alkemijskim laboratorijem koji je instalirao naravno kod Rudolfa i tako. Ovo je, dakle, njemački luteran. Naglašavam luteran jer imao problema zbog toga u životu, nije se htio odreći vjere, nije htio preći na katoličanstvo. Njegova majka, on inače bio u Gracu, predavač matematike i 1595. napisao je, najpoznatiji sa 25 godina, već napisao taj Mysterium Cosmographicum i bio zapažen i kasnije došao je isto na Rudolfov dvor, Rudolf ga je pozvao i neko vrijeme je radio kao asistent Tycho Braheva. Kad je Tycho Brahe umro 1601. godine, onda ga je on naslijedio i bio je dvorski matematičar, jednako tako bio i astrolog, jer svi se oni bavili astrologijom. On je osobito bio sklon pitagorejskim načelima i kao takav je zabilježen kao otac, da tako kažem, moderne astronomije sa njegova 3 zakona planetarnog gibanja na kojima počiva zapravo astronomija. Ovo je jedan od tih isto koji su bili na Rudolfovom dvoru, dakle izrađivač astronomskih instrumenta, kaže da su to bili najprecizniji instrumenti i Rudolf je jako volio te instrumente, imao je nekoliko soba u kojima su bili ti astronomski instrumenti, on je usto bio i matematičar i sudjelovao u tome na intelektualnom životu na zemlji Švicaraca. Sad dolazimo do one druge strane, dakle okultne. John Dee bio je, dakle, elizabetanski matematičar je bio, astrolog i okultist. Ovaj okultist, on je poznat toliko što je još radio za Rudolfova oca Maksimilijana II. Izdao je jedno poznato djelo, napisao za njega Monas hieroglifika, dakle vrlo okultno kod danas zapravo nije ni protumačen. Smatra se da ta inicijacijska škola koju on pripadao zapravo je izumrla i da ne postoji zapravo takav koji bi mogao proniknuti to makar u onom simboličkom smislu. Došao je na dvor zajedno sa svojim prijateljem Edwardom Kellyjem i Rudolf se nije osobito fascinirao njime, bio je neko vrijeme kratko tu i onda ga je on otpustio, ali izgleda da ga je otpustio zbog toga što se papski nunci bunio, smatrajući da on pripada jednoj vrlo onako notornoj skupini nekromanata i zbog toga ga je Rudolf otpustio jer nije želio imati problema sa katoličkom crkvom. Međutim, njegov prijatelj Edward Kelly je ostao kod Rudolfa i bio nekoliko godina, stalno mu obećavajući da će proizvesti takozvani prag za projekciju, dakle kamen filozofa s kojim bi mogao pretvoriti dakle, ove osnovne kovine u zlato. Znači, međutim, kako to nije polazilo za rukom, njemu, iako ga je Rudolf proglasio i vitezom od imani i tako dalje, sa zlatnom ostrugom i to, zatočio ga je 2 puta u dvorcu, govorimo o Edwardu Kelly i on pri pokušaju bijega za njim slomio se i na koncu je i umro. Ovo je, dakle, svima vjerujem poznati Giordano Bruno, bio je 1588. na dvoru Rudolfovu, došao je iz Wittenberga. Naime, Giordano Bruno je bježao pred rimskom inkvizicijom od 1576. i bježao je po cijeloj Europi, bio i u Francuskoj, bio u Engleskoj i bio u Njemačkoj. Na koncu iz Njemačke je došao k Rudolfu kojeg je pozdravio kao novog europskog Hermesa, što je Rudolfa jako naravno veselilo. I tražio od njega da ga instalira za mjesto predavača na Praškom sveučilištu, što je Rudolf odbio.
znajući da bi naravno imao problema zbog crkve. Dok je bio tih 6 mjeseci koliko je bio u Pragu, Giordano Bruno je napisao 2 knjige. Jedna od njih Articuli Centum i tako dalje, znači 160 argumenata protiv filozofa i matematičara, sadrži ovakve magijske dijagrame i tu je knjigu posvetio Rudolfu, drugu je posvetio španjolskom veleposlaniku. Nakon toga on je otišao naravno dalje u Europu, pa u Njemačku, pa u Švicarsku. Na koncu je temeljem jednog lažnog obećanja jednog venecijanskog metačkoga plemića došao u Veneciju gdje je bio uhićen od strane inkvizicije i predan rimskoj inkviziciji godinu dana poslije. I znamo kako je to završilo od 1600. godine gdje je spaljen na Piazza de Fiori u Rimu. Od slikara, znači cijela kolonija slikara je bila i to vrsnih slikara na Rudolfovom dvoru. Ovo je jedan od najstarijih i najvrsnijih, taj Giuseppe Arcimboldo. Ovdje ga vidimo, taj čuveni portret Rudolfa II. Kao etrurskoga, odnosno kasnije rimskoga boga Vertumnusa ili Vertumna, boga godišnjih doba, gdje je prikazao Rudolfa. Znači, ja ne znam, možete to sve vidjeti, ali ovo su zapravo sve plodovi polja, voće i, dakle, ukratko svi plodovi prirode koji jesu, tu je lik načinjen njega. Ponovno ga je otkrio 1937. Salvador Dali sa skupinom nadrealista i od tada ponovno Arcimboldo dobio je potpuno zaboravljen i od tada Arcimboldo ponovo je u antologijama likovne umjetnosti. Drugi su tu još bili slikari, Hans von Aachen, Josef Heinz, Bartolomeo Sprenger i tako dalje. Niz slikara koji su promicali manerizam, poznati manerizam Praškoga dvora i to je bila zapravo ta škola koja je dalje imala svoj snažan utjecaj po Europi. Evo, toliko samo kratko da vam naznačim ko su ti bili suvremenici, otprilike, bili je tu još niz drugih, ali želim samo izdvojiti ove najznačajnije. Ja vam se zahvaljujem na pažnji, zahvaljujem se našim izlagačima što su imali ja sam nadam da ste imali dovoljno vremena za izložiti ovo što ste izložili. Ja se zahvaljujem vama koji ste došli, što ste bili strpljivi i jednostavno nadam se da smo ipak nekakve stvari o Faustu Vrančiću iznijeli koje nismo do sada znali, koje su nove i koje zapravo jesu prigodne vezano uz godišnjicu koja slijedi sljedeće godine, znači 400. godišnjicu makine nove ili novih strojeva objavljivanja Fausta Vrančića koje je on objavio, kao što znamo, u Veneciji. Evo, još jednom svima hvala. Dođite opet, pratite tribine ove i dalje. Možda ima neko pitanje? Ako ima neko, naravno, ja sam zaboravio to pitati, mislim da je već pitanja bilo dosta tu, ali u svakom slučaju ako imate još pitanja, ostavit ću vam. Izvolite se vam. Ukoliko nema pitanja, evo ja vam zahvaljujem od strane Knjižnica Grada Zagreba i Gradske knjižnice. Pozivam vas na iduću tribinu koja će biti 17. prosinca. Tema je postanak ili evolucija. Evo, hvala vam lijepo još jednom.